Dok nam Pelješkim mostom ne spoje našu najjužniju županiju, Dubrovačko-neretvansku, kako bismo ih posjetili, oni su nam se sa sportskih praznika javili svojim pametnim telefonima i dali mali uvid u atmosferu kakva ondje vlada 4 tjedna provođenja projekta. Naravno, pametne telefone voditelji su im dopustili koristiti samo za ove potrebe, jer cilj sportskih praznika jest upravo mališane odvojiti od ekrana. Ponosni smo što sudjelujemo u projektu Sportski praznici kojeg provodi Hrvatski školski sportski savez u suradnji sa županijskim sportskim savezima i uz potporu Ministarstva turizma i sporta. Koje benefite će djeca imati od programa Sportski praznici? Prvenstveno mislim da je benefit da će aktivno i na otvorenom provoditi svoje slobodno vrijeme tijekom praznika. Zatim tu su pod stručnim nadzorom diplomiranih kineziologa, odnosno profesora tjelesne i zdravstvene kulture. Imaju mogućnost poznati se sa različitim raznim sportovima i sportskim disciplinama kao i rekreativnim oblicima bavljenja sportom. Spoznat će mnoge pozitivne aspekte tjelesne aktivnosti i nadamo se steći te zdrave navike za cijeli život. Ovaj projekt znači više druženja i kretanja za djecu koja u ljetnim mjesecima nemaju velik izbor organiziranih aktivnosti, te im je omogućeno kvalitetno provedeno vrijeme i nakon nastave pod stručnim nadzorom kineziologa. Djeca će se u programu sportskih praznika baviti sportovima za koje oni pokazuju interes, kao i poštujući program sportskih praznika. Jako je dobar ovaj program jer okuplja djecu u ljetno vrijeme kada klubovi i školska sportska društva ne rade, tako da se pruža jedan novi program, jedan novi sadržaj i mislim da je jako dobar i da ga treba i dalje razvijati. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji sportski su se praznici provodili na 3 lokacije. Na Korčuli u Veloj Luci interes je i više nego dobar. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji sportske praznike smo organizirali na 3 mjesta u cijeloj županiji gledajući teritorijalni ustroj županije. Tako da imamo organizaciju praznika u Metkoviću, u jednoj školi, u osnovnoj školi Don Mihovila Pavlinovića za učenike iz te škole i iz osnovne škole Stjepana Radića Metković. Druga lokacija je u osnovnoj školi Orebić na Pelješcu gdje imamo učenike te škole i treća lokacija u osnovnoj školi Vela Luka u Veloj Luci. U prosjeku svaka dole 4 grupe ima preko 30 učenika, tako da će kroz ovaj projekt se vjerovati negdje između 120-130 učenika. A s obzirom da smo mala sredina, možemo biti jako zadovoljni njihovom velikom odazivom. Mali otočani kroz sportske praznike imali su se prilike upoznati s različitim sportovima. Uglavnom radimo razne vrste poligona i elementarne igre, ciljem da nas i djeca zabave i da kroz igru utječemo na njihove sveukupne sposobnosti. Od sportova najviše radimo timske sportove s loptom, a to su nogomet, košarka, rukomet i odbojka. A kao i u ostatku Hrvatske i u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, djeca su oduševljena projektom i žaloste se što ne traje duže. Djeca su zadovoljna provedenim aktivnostima, reakcije su pozitivne kod djece i kod roditelja, te se nadaju sličnim aktivnostima sljedeće godine tokom ljetnih praznika. Meni se ovaj projekt jako sviđa, zanimljivo, upisao sam se zato što volim igrati razne sportove i volim ih igrati sa svojim prijateljima. Najzanimljivije je to što se družim sa svojim prijateljima, a najprivlačniji sport mi je nogomet koji isto tako i treniram. Važno se baviti sportom zato što to poboljšava naše tjelesne sposobnosti, zabavno i poboljšava kvalitetu života. Jednak interes za sportske praznike vlada i u Orebiću. Polaznicima ovdje voditelj je čitave dane podijelio sadržajno. Na našoj lokaciji program je organiziran na način da imamo 4 grupe koje smo podijelili po dobi. Prvu grupu čine učenici 1. i 2. razreda osnovne škole, 2. grupu čine učenici 3. i 4. razreda, 3. grupu čine učenici 5. i 6. razreda i 4. grupu čine učenici 7. i 8. razreda.
Počinjemo sa radom u 8 sati, a završavamo u 11. Počinjemo ranije u 8 zbog ljetnih vrućina. Radimo u sportskoj dvorani. Prvi dio dana radimo od 8 sati do 9.15. U tom dijelu podijeljeni smo dvije grupe. Svaka grupa radi na svojoj polovici terena sa svojim voditeljem. Radimo osnovne elemente iz sportova kao što su gimnastika, atletika te sportova sa loptom. Nakon što završimo prvi dio, odlazimo na pauzu. Kada se vratimo sa pauze, spojimo obe grupe u jednu i organiziramo natjecanja u momčadskim sportovima kao što su graničar, nogomet, košarka itd. Kroz 4 tjedna provođenja projekta na ovoj lokaciji proći će veliki broj djece. Ovom lokacijom proći će 100 djece. Najmanji broj prijavljenih djece po određenoj grupi je 25. Djeca će upoznati osnovne elemente iz bazičnih sportova kao što su atletika i gimnastika, te sportova sa loptom. Samo tjedan dana. Najčešće je pitanje mališana kada završi termin njihove grupe. Motivacija je to da naredne godine sportski praznici traju duže i na više lokacija. Djeca su zadovoljna. Određenom broju djece krivo je zato što program traje samo 5 dana. Možda bi bilo dobro kroz iduće godine organizirati program na način da napravimo 4 grupe koje će omogućiti djeci da pohađaju program 4 tjedna u trajanju po 45 minuta. Ovaj projekt omogućio nam je da nastavimo organizirano druženje sa djecom tijekom praznika. Isto tako na jedan način omogućuje promociju sporta na području naše škole, ali i šire na području cijele države. Se sviđa ovaj program, zašto si se upisala na sportske praznike? Ovaj program je baš odličan, a upisala sam se da bi se više družila s prijateljima, a da sam cijelo ljeto doma, bilo bi mi čak i dosadno. Što ti je najzanimljivije i koji sport ti je najprivlačniji? Najzanimljivije mi je kad na kraju sata igramo graničara, a najprivlačniji sportovi su mi košarka i rukomet. Jesi li stekla neke nove prijatelje ovdje? Nisam stekla nove prijatelje, ali sam dosta učvrstila ovo staro prijateljstvo i od starih prijateljima nešto naučila. Što misliš, zašto je važno baviti sportom? Mislim da se važno baviti sportom jer ona dosta pomaže sa kondicijom, dosta je dobar i za pluća, za srce, za rad našeg tijela, mozga i mislim da je to jako bitno baviti se sportom. Roditelji su također iznimno zadovoljni i to vidimo da veliki upiti su hoće li biti još grupa i da možemo li ponovo se prijaviti u nekim drugim terminima kao i nekakve najave gdje traže da se već upišu, zapišu i predbilježe za sljedeću godinu. Tako da potom je vidljivo da su roditelji zadovoljni i da njima odgovaraju ovakvi oblici aktivnosti. A niti treća lokacija u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, ona u Metkoviću, brojem djece i sadržajima ne odudara od ostale dvije. Ovaj program je organiziran u sklopu 2 škole. Osnovna škola Stjepana Radića i škola Domaćin, osnovna škola Domihovila Fadinovića. U projekt je uključeno otprilike 30 do 40 djece po svakoj grupi. Prva grupa su bili učenici 7. i 8. razreda, pretežno, dok smo u drugoj grupi imali učenike 5. i 6. razreda. Ova treća grupa nam je potpuno heterogena, znači imamo i učenike nižih razreda, 2., 3., 4. te imamo nekoliko učenika koji su izrazili želju da ponovo dolaze, iako su bili sudjelovali u prvom tjednu projekta. Niz aktivnosti i različitih sportova isprobali su polaznici i u Metkoviću. Sportova kojima se bavimo, ja i kolega Nino najviše se vodimo za tim koje su preferencije učenika. Znači učenici su najviše zainteresirani za natjecanja gdje radimo grupe kada miješamo učenike iz obje škole i jedini kriteriji su godište, znači da su isti razredi, tako da ne bi bila preveliki raspon kvaliteti u susjedu. Najviše zastupljen je rukomet, zbog toga što je Dolina Neretve tradicionalno rukometni grad, ali s tim da djeca igraju i košarke, i nogometa, i rukometa. Također smo radili s njima preskok koji se pokazao izvestan, te smo radili natjecanja na kratke i na duže dionice.
Značaj sportskih praznika upravo se najviše ogleda u manjim sredinama, a Metković je izvrstan primjer koliko je projekt donio dobrobiti djeci. Ovaj projekt puno znači za dolinu Neretve, znači za grad Metković, zbog toga što omogućava socijalizaciju djece između i u obje škole, pod jedan, pod dva, da steknu nova prijateljstva, da se druže i da nauče neke nove stvari. Uvijek nastojimo da u radu s djecom radimo neka nova motorička znanja koja djeca još nisu radili. Naprimjer, ako je u petom razredu radimo jednu vrstu preskoka, mi petašima koji su tu radimo drugi preskok koji se radi u šestom razredu. Tako da na taj način bude zanimljivije i da stječu neka nova motorička znanja. Naravno, projekt je bitan zbog toga što su djeca imaju mogućnost, ako nisu na moru, ako nisu posjeti svojim obiteljima, da se kvalitetno druže, provode vrijeme zajedno i njihove reakcije su izvrsne. Djeca su oduševljena, svaki dan dolazi ih sve više i nadam se da će ovaj projekt potrajati i sljedeće školske godine. Upisala sam se na ove sportske praznike da svoje vrijeme ujutro provedem kvalitetno, da naučim neke druge sportove koje prije nisam znala i da steknem nova prijateljstva. Reci mi, koji ti je sport najdraži i zbog čega? Ja treniram rukomet, ali sam se posebno svidila odbojka. Reci mi, jesi li stekla neke nove prijatelje? Da, iz druge škole i sad smo odlični, sve se zajedno družimo i igramo igre. Reci mi, zašto misliš da se je bitno baviti sportom u životu? Pa to je bitno za zdravlje, za sreću i da se lijepo provedemo. Mislim da je apsolutno potrebno nastaviti s ovakvim programima u vrijeme školskih praznika. Nažalost, nemaju sva djeca priliku i mogućnost samostalnog boravka na moru, bilo sa roditeljima ili kod baki ili djeda, i mnogi vrijeme provode u svojim stanovima, kućama, u zatvornom prostoru gdje nemaju neke mogućnosti za tjelesnim aktivnostima. To onda dovodi do porasta neaktivnosti djece i to predstavlja ujedno i onaj sve veći ne samo zdravstveni, već i društveni problem. Na krajnjem jugu Hrvatske završavamo i ovogodišnju priču o sportskim praznicima. Hvala svim polaznicima sportskih praznika u Dubrovačko-neretvanskoj županiji s nadom da se družimo i sljedeće godine.